Ελλάδα, κατόλικα, με αυτό που Karla Kovač, imam 14 godina, dolazim iz Hrvatske povodom da papinog dolaska u Makedoniju. Prvi put smo ovdje, organizirali smo se kao župa da vidimo papu i evo. Bilo li teže, naporno? Pa put je bio oko 10 sati. Da li ste prva gospodin i zašto dojedete u Makedoniju? Dojdete sami, su organiziran prevoz, su roditelji trajne? Sa veličanstvom. Prvo pa dojdete vas kupnje do Makedonije? Da. Katarina Bošnjak, imam 20 godina, sam skupi prvi put. Došla sam sa skupinom mladih iz Bosne i Hercegovine u povodu dolaska Pape Franje u Skopje. A vaša poraka za šta mislite za ovaj dan? Pa, lijepo je. Lijepo iskustvo i nadam se da će se ponovo opet vratiti jednom.